Tako je, dobro vam jutro iz grada na moru koji evo se budi, mogu reći slobodno, u jedno tipično jesensko jutro. Oblačno je mjestimice u Sumaglicu, unutrašnjost Istre, ponegdje i magla. Pula je u 7 sati bilježila 13 stupnjeva. Složit ćete se sa mnom, temperature neobičajene toplo za ovo doba godine. No sve će se to promijeniti za vikend kada, kažu prognostičari, stiže nam škura bura koja će nam donijeti znatno niže temperature, a na višim predjelima Učke i ponešto snijega. Kada je riječ o čitanju, svi Puležani koji su jutro skrenuli na posao ili pak u škole gradskim autobusima, mogli su vrijeme vožnje kratiti čitajući, odnosno uz knjigu. Riječ je o projektu Pula čita, kojeg potpisuje autorski tim sajma knjige u Istri. Akcija je zamišljena kao svojevrsna najava sajma, ali evo, trajat će tijekom cijele godine kako bi se što više promoviralo čitanje. Za sada se knjige mogu pronaći na 10 linija gradskog autobusa. Planira se da će se akcija proširiti i na neke pulske kafiće. Puljanima je na raspolaganju 200 naslova, a sajam knjige iz Istre, koje daje knjige svojeg fondusa, planira ponuditi čak 1000 naslova na čitanje i u tome naravno očekuju da će im pomoći i izdavači. Ja ne znam hoće li knjige ušetati u maslinike i u uljare, no to je mjesto na koje vas mi upravo vodimo. Pa pogledajmo priču. Milan Matković i supruga imaju pune ruke posla. U njihovoj se uljari u Pagubicama masline prerađuju gotovo 24 sata na dan. Za razliku od mnogih u Istri koji su već pobrali masline, kod njih je i berba u punome jeku. Za mene je sada berba najbolja. Kada je to? To je sada od 15. novembra naprijed. Može se početi i malo ranije, odvisi koja je vrsta sorta maslina, a možda na jugu Istre može se početi malo ranije. Milan uzgaja masline ekološki. Pri tome se koristi iskustvima francuskih maslinara, u čiji se uspjeh uvjerio živeći 40 godina u Parizu. Iako se mnogi proizvođači ekstra djevičanskog maslinovog ulja s njime ne bi složili, Milan ranu berbu u prvoj polovini listopada ne zagovara. Rana berba, gubimo najmanje 40% ulja. Evo sada, ovo vrijeme, ovako srednja je između 15 do 17, tu se vrtimo negdje, od 15 do 17. Ima neke starinske masline koje daju 13. A brojevi 13, 15 ili 17 znače koliko je kilograma ulja na 100 kilograma maslina. Inače, ranom se berbom maslina na 100 kilograma dobije od 6 do 10 kilograma ulja, što je mnogo manje nego kad se masline beru sredinom studenoga. Tako se nekada bralo. Milan je ulje dao na analizu. Rezultati su, kaže nam, odlični. Ekstra djevičansko ulje. Uvjeti su zdrav plod, hladno prešanje i zatvoreni krug prerade. Milan za ekološki uzgoj maslina upotrebljava kominu kao gnojivo. Dodajemo jedno 40 kubika stajskog gnoja, malo nakupimo lišća po šumi ili lišće što pokupe u Pazinu bilo gdje i nadodamo unutra i kupimo neku tekućinu od Ekolanda i to pošpricamo i to stoji 8 mjeseci do godinu dana. Nakon toga prirodnom smjesom gnoji masline. To preporučuje i svojim kolegama. Što priroda da, kaže, moramo joj i vratiti. Milan pola godine živi u Pagubicama, a pola u Parizu, o kojem govori sa suzama u očima. Tužno je, tužno. Ne moram vam reći jer imam u familiju, pa ne bi vam volio odgovarati jer mi je malo teško. To mi je drugo rodno mjesto. No svaku tugu ublažemo u masline s rodnih brežuljaka na domak Pagubica, na sjeveru Istre. Vjerujemo da ste vi uživali u ovom pogledu na brežuljke središnje Istre, a mi vas pozivamo da sutra navečer uživate u humanitarnom koncertu u Pazinu na kojem će nastupiti istarski glazbenici. Sav prihod od ulaznica namijenjen je udruzi tjelesnih invalida iz Pazina, pa eto, dođite.